pređimo na malo dosadnije stvari, a to su naša izlaganja. Ove godine ja imam čast sa prvim izlaganjem i moram unaprijed reći, to izlaganje je više inspirirano sa situacijom koju ja barem tako vidim ili doživljavam na, mogu tako reći, glazbenom tržištu, odnosno tržištu na kojem djeluju kreativci. Naime, i teme koje smo jučer otvorili, a s kojima ćemo se danas baviti, a to je umjetna inteligencija, je, barem je takav opći dojam, zahtijeva ujedno i posebnu regulaciju. U ovom trenutku je teško sa sigurnošću zaključiti kakva će to biti regulacija, hoće li uopće biti, u kojem će smjeru ići, i zapravo se pritom postavilo i nekoliko, ja mislim, ključnih pitanja na koje se u međuvremenu zaboravilo da su možda zaista važna. Naime, ako se gleda politika razvoja i zaštite autorskog prava, može se primijetiti da u posljednje vrijeme se, ja bih rekao, pomakao se fokus sa onih koji su ti koji uopće daju neki proizvod koji će završiti na tržištu u odnosu na neke druge. Čini mi se, kako se općenito svijet i generacije danas mijenjaju, da je fokus otišao više na krajnje korisnike, potrošače, više otišao na nekakav posebni razvoj, a manje na same kreativce. Naime, ta moja ideja je bila kroz razgovor sa dobrim dijelom i kontakte sa dobrim dijelom kreativaca, gdje nekako sam osobno stekao dojam da evo danas u 21. stoljeću kreativci se ne osjećaju dovoljno zaštićeni. Ja sam si malo razmišljao zašto. Jeste li postali kao kreativci naprosto razmaženi, kao što su, bez, nadam se da će se iko pritom uvrijediti, današnja djeca bitno razmaženija nego što su to bile prethodne generacije, a je li kad dijete dobije lošu ocjenu u školi pa roditelji imaju potrebu intervenirati u školi, a ne možda baš provjeriti je li dijete zaslužilo takvu ocjenu, tako mi se na neki način činilo da se ponašaju i umjetnici. Pomalo razmaženo, a što bi zapravo vi više htjeli? Naime, čini se da imaju sve što treba. Kad govorimo o kreativcima, zapravo govorimo o dvije kategorije, a to su bilo autori ili izvođači. Naravno, nekad se u istoj osobi mogu naći i autori i izvođači, kao što smo imali prilike vidjeti sa našim The Gentlemanom, koji je sam napisao kako skladbu, tako riječi, još je na kraju sam i izveo. Znači, ne mora nužno biti da su od te osobe odvojene. Naravno, nemaju svi iste talente i u nekim slučajevima to i nije tako. Naime, autori, tko su autori? Za to čak imamo i više manje zakonsku definiciju, Zakon o autorskom pravu. Dakle, to su u svakom slučaju uvijek fizičke osobe koji svojim intelektualnim radom stvaraju određena djela koja su kreativna, individualna, sa područja književnosti, znanosti i umjetnosti. I ako se pogleda kako je njihov pravni status uređen, dakle oni imaju jako pravo, ja bih mogao reći čak možda najjače moguće pravo, koje im omogućava zapravo sve. Omogućava im da sa svojim autorskim djelom i plodovima od koristimo od tog autorskog djela čine što god ga je volja.
Dakle, što god je zamislivo, nema nikakvih posebnih ograničenja, što god si on zamislio ili ona zamislio da može učiniti, može učiniti. Sad ima jedan naravno, ali nema nijednog prava koje je baš toliko jako da na njega apsolutno ništa ne djeluje, tako da i na autorsko pravo, koje po svom sadržaju najjače moguće, ipak djeluju neka posebna ograničenja koja su propisana zakonom, ali ono isto što je dosta važno, to pravo može konkurirati i s drugim pravima, pa u tom kontekstu isto tako se računa na to da se mora napraviti suživot između nositelja različitih prava. Ali to nije samo karakteristika autorskog prava, to je praktički karakteristika svih subjektivnih prava. S druge strane smo rekli, imamo umjetnike i izvođače. Tko su pak oni? To su opet fizičke osobe koje na umjetnički način izvode autorsko djelo koje ne mora nužno biti zaštićeno autorskim pravom, ali mora biti zaštitljivo, bi se reklo, u smislu da je možda protekao rok u kojem autorsko pravo traje, ali samo djelo zadovoljava kriterije da bi bila autorskog djela. I realno, bez jednih ili drugih, mi ostali koji nemamo te talente ni za stvaranje autorskih djela, ni za njezinu izvedbu, ne bi mogli u njima uživati. S druge strane, ja vjerujem da smo svi svjesni da smo svakodnevno korisnici autorskih djela, na bilo koji način, je li glazbenih, vjerujem da brojni od vas čim se probude upale radio ili zaspivaju s njim ili na neki drugi način već slušaju glazbu, svi smo ludi za raznim audiovizualnim djelima i vjerujem da teško možemo zamisliti život u kojem baš ne bi imali nikakav utjecaj od autorskog prava. I kad gledamo povijesno, a mislim da moramo baciti jedan kratki pogled, autorsko pravo je relativno novo pravo. Kad kažem relativno, vraćamo se u 18. odnosno 19. stoljeće. Prije 18. ili 19. stoljeća nisu bila priznata posebna prava autorima. Danas jesu. Već se i to može postaviti pitanje, pa i prije je bilo autora. Kako su oni mogli živjeti bez određenog autorskog prava? Jesu li bili sretni i zadovoljni? I onda znamo da iz tog razdoblja je umjetnost izuzetno cijenjena i dan danas. Ali je bila i mala razlika, mora se priznati. U to doba, osim autora, vrlo mali krug osoba mogao je živjeti od njihovih djela. Recimo, kada je netko djelo napisao, postao je praktički jedini primjerak, rukopis koji se eventualno mogao umnožavati sa pukim prepisivanjem. Glazbenici su mogli svirati na licu mjesta i to je bilo to. Tko je bio prisutan je bio prisutan. Prema tome, sva ona zaštita, pravna zaštita koja u to doba postajala je zapravo bila zadovoljavajuća kroz one elemente tadašnjih pravnih poretka kojima se štitile stvari, osobe i tako dalje. Dakle, tehnologija je dovela do toga da je autorsko pravo bilo priznato, to je bio početak, odnosno kad je bio priznat tiskarski stroj, odnosno izumljen tiskarski stroj, počelo se odjedanput vidjeti, više nije bilo potrebe da se čita ima samo jedna knjiga, da se eventualno ona čita na nekakvom javnom mjestu, nego je sad svaki mogao imati svoj primjerak te knjige. I pojavila se takva situacija da su počeli i drugi se pojavljivati kao oni koji su mogli eksploatirati tuđe autorsko djelo, a ne samo sami autori. I sad da ne dužim dalje, svi znamo kako tehnologija utjecala na autorsko pravo i kako utječe danas. Dakle, od tog 17.
odnosno 18. do 19. stoljeća, do zapravo 21. stoljeća autore se držalo kao kapljicu vode na dlanu, barem što se tiče pravnog poretka, i konstantno se njihovo pravo širilo različitim pravima o zaštiti i ostvarivanju, tako da se poboljša pravni položaj kreativaca. To nekako je se situacija sa 21. stoljećem, odnosno bolje rečeno sa digitalnom tehnologijom, počela pomalo mijenjati. Počela se mijenjati na način da se tehnologija, koja je inače zaslužna i za priznavanje i za razvoj autorskog prava, počela dolaziti u centar pažnje. Naime, te tehnologije su zapravo i skupe i da bi došlo do tih tehnologija je itekako trebalo kreativnosti i brojne tehnologije jesu rezultat kreativnog rada i jesu same po sebi autorska djela ili barem unutar njih se primjenjuju autorska djela. I počelo se pojavljivati pitanje, imamo milijarde autorskih djela, ajde da sad vidimo kako bi bila da ta autorska djela postanu dostupna svima. I to je se zapravo desilo na način da se počelo u prvom redu vrijeđati autorsko pravo. Ja vjerujem da se brojni od vas sjećaju, a bojim se da i brojni i dan danas zapravo često u želji da dođu što lakše do autorskih djela baš ne čine uvijek to sasvim legalno. Naime, kad je počeo sad već prije dugo vremena Napster, koji je na jednom mjestu omogućio publici da na jedan klik dobiju praktički sva autorska glazbena djela, to je zapravo napravilo dosta veliku nervozu, ako bi to tako mogao reći, u industriji iz nekoliko razloga. Jedan je bio što tradicionalni načini prodaje i tradicionalni načini zarade na kreativnim djelima su došli u pitanje. Drugo, oni koji su to radili, zaista su radili ne poštujući ničija prava, nego samo pozivajući se na razne slobode izražavanja i kako omogućiti svima valjda da dobiju ono što žele, po mogućnosti besplatno, a zaboravljajući da ima ljudi koji od toga žive. U današnje vrijeme se zapravo taj jedan pokret za slobodu i dostupnost pretvorio ponovo u nešto što je ozbiljan posao, ozbiljan biznis. Ja danas isto tako vjerujem da većina vas ima pretplate na razne platforme ili razne aplikacije koje vam omogućuju da dođu do autorskih djela zapravo odmah. I to je u svakom slučaju jedan razvoj koji je naročito nama potrošačima strahovito koristan. Međutim, je li se u tom razvoju ipak zaboravilo da oni koje zapravo mi u krajnjoj liniji želimo slušati, želimo gledati, su zadovoljni sa svojim statusom ili jesu li, bolje rečeno, adekvatno za to nagrađeni? Naime, ako se gleda općenito razvoj i u zakonodavstvu, a možemo ga promatrati kroz, recimo, razvoj u zakonodavstvu Europske unije, koje smo mi članica, koja je relativno kasno počela uređivati pojedina pitanja autorskog prava. Autorsko pravo na razini Europske unije, barem u cjelini u obliku nekog europskog zakona, vrlo vjerovatno, a ja bi se usudio reći, hvala Bogu, neće nikad biti uređeno u cijelosti. Biće uređene samo pojedini dijelovi kao što su
i danas i zapravo sve se to počelo uređivati samo zbog zaštite jedinstvenog tržišta. Europska unija ni nema ovlasti da bi mogla urediti autorsko pravo, općenito privatna prava ostaju načelno u ingerencijama državama članica. I tako je prva direktiva kojom je bilo uređeno autorsko pravo kao prvi pokušaj harmonizacije je bio 1991. godine i to vezano uz računalne programe. Od tog doba pa nadalje je sve do početka 21. stoljeća su se samo pozicija kreatora popravljala. Samo su se prava uređivala tako da države članice moraju imati jedan minimum zaštite koji je rastao sve više i više. Produžavao se trajanje autorskog prava, a pojačavale su se pravna sredstva s kojima se autorsko pravo moglo štititi i sve djelovalo divno i krasno. Međutim, u jednom trenutku, dakle negdje ugrubo početkom milenija, se željom za digitalizacijom društva, za stvaranjem digitalnog tržišta se počela situacija mijenjati. Autori su bili sve manje važni, počeli su se i drugi kreativci, počeli su se na neki način doživljavati kao prepreka razvoju i počelo su se stvarati pravila u kome su lista ograničenja se sve više i više širila od autorskog i izvođačkog prava, otvarale su se bolje mogućnosti za stvaranje novih platformi, počeo se upotrebljavati tehnički jezik koji, moram priznati, i meni dosta nerazumljiv. Naš zakonodavac je na tom istom valu, što je naravno i razumljivo jer je isto tako dio zajednice kakva je Europska unija. I ja bih rekao da čak u nekim slučajevima malo taj val zajahao i više. Tako da se u nekim slučajevima, kad je recimo bio rađen ovaj naš novi zakon, čini mi se da ima zahvata u odnosu na prethodni koji su možda malo jači nego što je trebalo i čini mi se da su poneka rješenja koja evo pokazuju se da baš nisu uvijek najspretnija, više bili rezultat lobiranja i rezultat ko će vlasti jače svinut ruku umjesto baš jako promišljanje politike razvoja zaštite kreativaca. Naime, ne možemo ništa previše zamjeriti našem zakonodavcu jer je on u modernom trendu. Ono što mene posebno nekako boli, moram reći, je vjerovatno većina ovdje vas zna za autorsko pravo, čuveni najbolji institut koji se bavi autorskim pravom, općenito intelektualnim vlasništvom, koji je Max Planck institut u Minhenu, koji se godinama zvao Institut za intelektualno vlasništvo, prije toga još i nabrao koji su to dijelovi intelektualnog vlasništva, da bi u jednom trenutku sama prava i sama ta riječ u kojima se govori o pravu, kojima se štite kreativci nestala, pa se tako danas taj institut zove Institut za inovacije i natjecanje. Gdje je nestalo pravo? Daljnji, odnosno razvoj koji tu je moju brigu na neki način povećao i nekako me nagnao da podijelim s vama, nadam se da vam nije moja briga preneozbiljna i prenaporna, je krenulo i u tome da se upravo zbog zaštite okružja u kojem se, digitalnog okružja u kojem se između ostalog koriste autorsko pravo i srodna prava, je dovelo do toga da se počinju stvarati nova prava. Ta nova prava ipak najčešće nisu vezana uz samu kreaciju, nego su vezana uz investicije. Naime, počinje se priznavati sve više srodnih prava, autorskom srodnih prava, ali koji su po svojoj naravi producentska. Naime, srodna prava se mogu zapravo
podijeliti na dvije kategorije, ne takozvana, nego su to pravo umjetnika izvođača i takozvana producentska prava. Jedino je umjetnik izvođač ulazi u tu kategoriju kreativaca jer on uistinu, jednako kao i autor, doprinosi sa svojom kreativnošću. Producenti koji su se počeli štititi početkom negdje 20. stoljeća su vrlo važan element cijelog tog tržišta, se njihova uloga isto mijenja iz razloga što su oni sa svojim investicijama i sa svojim djelatnostima počeli omogućavati širokom broju ljudi da se koriste autorska djela, izvedbe, odnosno da postanu pristupačni javnosti. Naime, bez knjižnog nakladnika ne bi imali knjiga. Da nema knjiga, riječ autora bi se slabo čula. Bez proizvođača fonograma ne bi bilo nosača, odnosno nosača zvuka, ne bi bilo nosača zvuka koji se mogu naknadno slušati. Bez organizacija za radiodifuziju, radio i TV postaja, ne bi se mogla slika i ton slati dalje, da sad ne nabrajam sve. Dakle, kad se zaštitila, ponekad znam čut pitanje, a zašto je baš to jedina industrija u kojoj se štiti investicija? Zašto se ne štiti bankarska investicija? Zašto se ne štiti investicija u proizvodnji, ne znam, automobila, hrane i tako dalje? Zato što je ovo ipak razlika. S ovim investicijama se potiče daljnja kreativnost koja, vidimo, dovodi također do razvoja, a bez te investicije koje su nekad bile dosta velike ne bi mogli ni sami kreativci dovoljno dobro ili živjeti od svojih kreacija. Međutim, s obzirom da se pojavio na tržištu veći broj dionika, oni realno postaju i međusobna konkurencija. I često se postavlja pitanje, ako je primjerice riječ o glazbenim djelima, dobro, pa ja sam platio recimo radio pretplatu, kog vraga moram još plaćati? Tu ima i oni koji su krenuli, postoje autori, postoje izvođači, postoje i proizvođači fonograma. Sad, teško je krajnjem korisniku objasniti da tu postoje 4 naknade kad je za njega samo jedan proizvod. I sad, ono što se može prikupiti, a tu naravno postoje limiti, se ne dijeli na jedan, nego na 4 dijela. Dakle, tu je ta realna konkurencija. U međuvremenu su se pojavili još i brojni drugi agregatori, platforme i svi oni traže nešto za sebe. U cijelom takvom okružju dok se veliki dečki međusobno razgovaraju i dijele, postavilo se pitanje onih najmanjih koji su sve to skupa proizveli, ima li uopće mjesta negdje za njih. To nije ajmo to tako reći, ono s čim se ja bavim, ali često se vide one grafikoni u kojima se prikazuje koliko se od prikupljenog novaca za određeno korištenje odlazi na same kreativce. To su obično i čisto male kriškice, za razliku od onih velikih dijelova koje odlaze u pravilu na organizatore koji za tržište pripremaju gotove proizvode. Međutim, ja uvijek ponavljam, svih tih proizvoda ne bi bilo da ih nema ko puniti sa sadržajem. Moje tu briga i pitanje postao više-manje sljedeća. Kad se govori u zadnje vrijeme, kad je riječ o bilo kakvom uređenju prava kreativaca, jedna od najčešćih riječi je balans. Balans interesa. Balans interesa koga? S jedne strane su kreativci njihova prava, s druge strane su valjda potrošači i negdje između njih oni koji omogućavaju potrošačima da dobiju gotov proizvod na tržište.
A pitanje balansa između pojedinih prava nije novost. Pitanje balansa i sukoba pojedinih subjektivnih prava je nešto što se rješava već stoljećima. Međutim, uvijek se mora postaviti što zapravo uravnotežujemo. Koje je pravo jače, koje je pravo slabije. I ono što se meni u zadnje vrijeme čini je da pravo potrošača se počinje izjednačavati sa pravima kreativaca. Pritom moram napomenuti da su, barem u našem pravnom poretku, a i brojnim drugim pravnim porecima, prava kreativaca zapravo zajamčena Ustavom. Zajamčenost Ustavom, osim što omogućava određenu razinu i broj stupnjeva zaštite, daje i samu snagu pojedinom pravu. Pravo potrošača baš nije zajamčeno Ustavom. Ono je regulirano, to je bez ikakve sumnje, ali ako bi se trebalo ići balansirati je li pravo potrošača i pravo kreativaca na istoj razini, ja bih vrlo čvrsto se usudio reći ne, nije. Postoji jače i postoji slabije pravo. Ali sve to skupa ne znači ništa ako zbog svoje moći ili ekonomske snage jednih, ekonomska snaga drugih baš nije u takvom balansu, pa ne može zapravo pokriti ono što bi trebalo da dođe na više manje istu razinu. I pritom si ja postavljam pitanje je li zapravo za takav razvoj, koji svima nama sasvim sigurno treba i dobro dođe, pogotovo kao potrošačima, ipak bi trebalo teret možda malo smanjiti na strani kreativaca, a povećati na nekoj drugoj strani. Postavlja se pitanje koje sam sebi postavio na samom početku, je li su možda ipak naši kreativci previše razmaženi? Zašto? Jer moraju biti svjesni svoje pozicije. Jesu li zamjenjivi ili nisu? Donedavno je odgovor na to pitanje bio pa nije ih baš sasvim lako zamijeniti. Danas smo imali priliku vidjeti i govor pozdravni koji je Nenad napravio za danas, odnosno zamolio ChatGPT da napravi za današnji dan i onaj koji je napravio jučer. Današnji bez ikakve sumnje bio uznapredovao. Je li se Nenad uopće tu trebao pojaviti? Je li mogao samo pustiti svoj govor na ekranu? Pa možda i je. I sasvim sigurno samo je li bi se mi pritom jednako osjećali, je li bi događaj bio sasvim isti. Je li bi da je ovdje bio hologram umjesto našeg The Gentlemana i napravio neku stvar što bez ikakve sumnje može, je li bi nam događaj bio isti. Na određenoj razini ja vjerujem da možda bi se to i moglo dogoditi. Postoje neke djelatnosti koje su zapravo sasvim jednostavne, pa možda i tako jednostavno u samoj kreativnosti i u stvaranju kreativnih uradaka i vjerovatno bi. Međutim, ja sam dubokog uvjerenja da zapravo AI bi ipak trebao i da će ostati još barem dugo vremena jedan alat koji će nam omogućiti da lakše možda stvaramo. Sjetimo se raznih industrijskih revolucija i svaki razvoj tehnologije ujedno doveo i do straha. Pa danas ima stvari zbog kojih i dalje mislimo ili bolje reći uživamo u njima da pritom nismo ništa izgubili. Možda nije sasvim odgovarajuća usporedba, ali u današnje vrijeme kad mikser ili onaj kuhinski robot nešto radi, to je čisto dobro i nije ni kruh ni bilo što se radi ništa lošije nego kad se to radilo na ruke. A ušpara puno truda i zapravo vremena.
Pa tako sam ja u uvjerenju da bi i umjetna inteligencija zapravo neće uništiti samu kreativnu industriju, odnosno kreativce kao važne dijelove kreativne industrije, nego će valjda pomoći. Pritom, je li treba umjetnoj inteligenciji priznavati prava autorstva, ja bih dosta odlučno rekao ne, jer to ipak nije autor, a u krajnjoj liniji kome će se to priznati? Hoće li se priznati stroju? Nije to nemoguće u krajnjoj liniji, jer sjetimo se i prava pravnih osoba nisu postojala oduvijek i pravna osoba je neka fikcija koja je izmišljena da bi se u pravnom prometu moglo bolje funkcionirati. Pa se tako i stroju može dati nekakva fikcija koja bi omogućila da se nastupa na tržištu. Ali se postavlja ono pitanje, a čemu autorsko pravo zapravo služi? Služi zaštiti kreativnosti i služi u krajnjoj liniji tome da kreativci mogu od svojeg vlastitog kreativnog rada živjeti i zarađivati, a ne da moraju raditi nešto drugo ili biti u položaju da moraju imati mecenu. Je li to umjetnoj inteligenciji potrebno da ima ili mecenu ili bi to bio razlog da se štiti kreativnost koja je zapravo samo uvjetno rečeno kreativnost? Ja mislim da bi to izgubilo smisao zaštite kreativaca, autorskih prava i umjetnika izvođača. Hvala vam lijepo.